Rođeni i u povijest kročili. Podstožerna postrojba PPN Gavran 2 danas proslavlja 31. obljetnicu osnutka. Uvijek spremni za obranu identiteta i opstojnosti svojega naroda. Boj su bojavali na ratištima diljem Bosne i Hercegovine tijekom ratnih zbivanja. Danas, 31 godinu kasnije, poručuju za svoju domovinu i svoj hrvatski narod, uvijek smo tu. Volim te, sanjam te, Hercegova zemljo prelijepa, u srcu si mom, čuva te Bog, u sve vijeke vjekova. I danas, kao i svih proteklih godina,
S bolom i ponosom sjećamo se hrabrih hrvatskih bojovnika koji ostaviše svoje živote na oltaru domovine, kao i umrlih branitelja iz PPN Gavran 2. S nama nisu, a uvijek ćemo ih se sjećati s ljubavlju i poštovanjem. Prisjetimo se poginulih i umrlih pripadnika PPN Gavran 2. Slaven Lončar, Miljenko Crnjac, Marin Tomić, Miro Martinović, Mile Sabljić, Andrija Perić, Zoran Jezerčić, Branislav Sel, Božo Ivanković, Slaven Sabljić, Vinko Barbarić, Dinko Duganđić, Jozo Bule, Renato Glavaš, Ivan Marić, Zdenko Aničić, Antonio Delić, Zoran Laketa, Plamen Temelkov, Valentino Karan, Alessandro Messino, Ante Soldo, Žarko Odak, Nedjeljko Prskalo, Nikola Marjanović, Zdravko Rozić, Franjo Bulić, Miljenko Gagro, Ilija Karačić, Pavo Stojić, Pero Tadić, Željko Tadić, Filip Barbarić, Veselin Marinov. Zahvaljujući njihovoj nesebičnoj žrtvi, mi smo danas ovdje. Duboko poštovanje. Vaša bol i patnja su trajni podsjetnik na cijenu koju smo platili za našu slobodu. Vlada Republike Hrvatske trajno njeguje sjećanje na naše najmilije i sve hrvatske branitelje, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, te se brinemo da njihova žrtva nikad ne bude zaboravljena. Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo hrvatskih branitelja ima partnerski odnos sa svim hrvatskim institucijama u Bosni i Hercegovini, s Hrvatskim narodnim saborom i udrugama branitelja. Ja kao tajnik u Ministarstvu branitelja, ako mislite da vam mogu nešto pomoći, da mogu učiniti, slobodno mi se obratite. I danas i ovdje i bilo kada, moj telefon je otvoren, svima je slobodno. Ljudi, koliko mogu, ja ću se potruditi da vam pomoći. Poduprli smo ideju izgradnje muzeja Hrvatskog vijeća obrane u Mostaru, spomen i obilježja žrtvama stradalim u Domovinskom ratu u Bosni i Hercegovini. Ministarstvo hrvatskih branitelja i Vlada Republike Hrvatske nastavit će se zauzimati za prava svih hrvatskih branitelja u Bosni i Hercegovini, njihovih obitelji i stradalnika Domovinskog rata. Neka imena svih poginulih, nestalih, preživjelih hrvatskih branitelja budu zauvijek ispisana zlatnim slovima u knjizima hrvatske povijesti. Hvala vam na vašoj službi, hvala vam na vašoj žrtvi, hvala vam na vašoj slobodi. Bog nas sve blagoslovio. Živi. Drago mi je da sam danas ovdje s vama i uvijek kad sam s braniteljima, posebno srce radi i kuca, susretali smo se ovdje većina nas po raznim kotama i terenima. Gavran 2, postrojba. Gdje je postrojba koja nije znala ni za što drugo nego krenimo. I ona je odradila od prvog do zadnjeg dana takve zadaće, ne samo HVO-a, nego i HV-a, i dala mogućnost oslobađanje Knina i Republike Hrvatske. Zbog toga morate biti ponosni, morate biti zahvalni na svakoj godišnjici, a nikad ne zaboraviti ni jednog tog svog brata po oružju i oni koji nisu s nama. Ja sam prvo želio pozdraviti obitelji poginuli i nestali i umrli branitelja. Pozdravljam naravno uvažene goste, drago mi je da je ovdje danas s nama i dva potpredsjednika i izaslanika vlade. To su naši isto ratnici i prijatelji koji su skupa s nama bili. I gospodin potpredsjednik Anušić i naravno i naš Tomo Medved. Nažalost, radi spriječenosti, evo bio sam u Mariji Bistrici prije dva dana, obećanje je 100% bilo da će doći, evo, spriječilo je. Jedan je otišao u NATO u Njemačku, a drugi je otišao na drugu zadaću iznenada. Ali evo, tu su njihovi izaslanici, to je kao da su i potpredsjednici vlade, koji daju značaj, ne samo Gavranu, nego i ovome kraju. Daju značaj svakom čovjeku koji
je ostao na ovim ognjištima, gdje zapravo treba biti teza koja je uništena, možemo reći, u Hrvatskoj, Europi totalno, da postoje neka hijerarhija, a to je Bog, domovina i obitelj. Obitelj je davno napadnuta, nama u Hrvatskoj ne daju slaviti ni datume, da ne kažem legalne. Vi kad dođete u Zagreb i negdje imate državni praznik, kad bi napravili anketu, pola u Zagrebu ne zna koji je praznik. Državni, neovisnost, 30. svibnja. Predsjednik Republike ne prizna taj datum, te države nigdje na svijetu, vjerujte, nema. Nigdje. Dođe jedna mala skupina Norvežana na ljetovanje i traži termin da stave svoje barjake i da slave neovisnost. Na to vi morate biti ponosni. Ponosni na svaki dan, ponosni na svoj hrvatski rod i ponos, kako je i bilo brotnju od 16. stoljeća, gdje se našlo u arhivi Dubrovačke Republike da je tu narod bio žilav i radio od davnine. Hvala Bogu da ste ostali na ovim prostorima, a vi koji ste branitelji, koji ste to branili, i danas branite te naše svetinje i budimo braća što se tiče mene, što se tiče Hrvatskog generalskog zbora, gdje imamo 85 generala i admirala. Prenosim njihove pozdrave. Uz branitelji smo bili i bit ćemo do naše smrti. Hrvatska iznad svega, neka vas dragi Bog živi, živjeli. Pozdravljam sve, posebno pripadnike postrojbe Glavna 2. A prije toga rekao bi nekoliko riječi i nekoliko mišljenja za koje smatram da su aktualni danas. Naime, mi stara generacija nismo učili preko interneta ništa nego svoji stariji od očeva, od baba, djedova i tako dalje. Zato ću svoja zlaganja počinjati sa narodnim poslovicama. Jedna od tih je: svako vrijeme ima svoje breme. A za nošenje bremena trebaju sposobni ljudi. Trebaju oni koji imaju viziju, njih je malo, koji znaju ciljeve postaviti, a onda treba jedan malo veći broj onih koji znaju planirati. A onda slijedi najveći broj onih koji su hrabri, koji su spremni dati sve i uključujući svoj život za slobodu hrvatskog naroda. Takvi je kod nas bilo puno. Mi se danas pitamo kako je danas vrijeme u odnosu na one 90. godina. Nema razlike. Ovo je jednako teško i odgovorno vrijeme. Od Ukrajine do Bliskog istoka požar se može prenijeti svaki dan ovdje kod nas, ako to uoče oni koji požare šire. Druga stvar su migranti. Niko zapravo od nas ne zna, makar obični ljudi, koji je cilj, čemu se tu radi. Da li su to vojnici koji će harati po Europi, da li su to teroristi, da li su to neki humanitarci, da li su to budući radnici Europske unije. Međutim, mi moramo biti spremni. Jedno od pitanja je da li smo mi spremni sada kao 90. godina. Ja bih morao reći da nismo spremni, ali moramo nešto učiniti da budemo spremni. Ja se nadam da ćemo odgovorno svako od nas raditi svoj posao, da se osposobimo za sve izazove koji su pred nama. Druga jedna stvar koja je aktualna, a to znači kad se kaže recimo da se najviše laže posle lova i posle pred izbore. To je poznato svima. Ali isto tako ja bih dodao da se najviše laže, isto toliko dobro laže, kad umru oni koji su nosili najveći teret, a dođu oni koji pripisuju sebi njihove zasluge i uveličavaju svoju ulogu. Nažalost, i oni koji imaju veliku ulogu, to im je malo, pa hoće da bude još veća. To je kao oni bogataša koji je zaradio prvi milion, pa malo, pa drugi, pa opet malo, pa idu dalje. Ja bih poručio njima da budu svjesni i zahvalni što su uradili to što jesu, da ne otimaju drugima ništa. Ja bih sad se osvrnio malo na postrojbu Gavran 2. General Jerčić je rekao sve što bi ja mislio reći, ali nema smisla da se ponavljamo. Ja bih samo naveo jednu epizodu iz mogu da kažem suradnje sa Gavran 2. Naime, kad je bilo na pomolu pomirenje, odnosno primjer sa muslimanima, trebalo jedna postrojba da ode u mali dio općine Konjic, koji su čuvali hrabri bojovnici HVO iz Konjica. Bilo je to vrlo riskantno i opasno. General Baškić je, kao što to slijeduje, kao načelnik glavnog stožera, bio napisao zapovjed i trebao naći postrojbu koja je to radila. Ja sam rekao: generale, ja poštujem red u vojsci, a ja imam drugi prijedlog, kao ministar mogu odlučiti. Ja ću naći dragovoljce koji će taj zadatak izvršiti.
Prvoga sam ponudio gospodina Tepija, on je sa oduševljenjem primio, znači nima se nije strašio i odvojio tamo postrojbi koja je izvršila tu zadaću. Ja čestam gospodinu Pepiju i cijeloj postrojbi Gavran 2. A sad je rekao nešto, ali da me se krivo ne shvati. Kad se god nešto dijeli, od humanitarne pomoći do priznanja, ima tu nepravde, ima tu problema. Naime, ima puno jednakih i trebalo bi da svim nagradu. Tu treba sustav. Ja sam kod dodjele ovog priznanja imao, da kažem, razgovore sa određenim ljudima odavde iz postrojbi drugih instituta. Na neki način bilo je to malo, ajmo reći malo, ne bih rekao negodovanja, ali malo je zadovoljstva, jer imaju druge postrojbe instituta koje su također jednako zaštiti kao Gavran 2. A ja bih rekao posebno one koje su primale prve udarce na Kruševu, jer čitičke postrojbe su bile prve koje su došle u dodjel sa JNA. Ne bi dalje duže, nego lijepi pozdrav svima iz profesora Gavran, pripadnice branitelja Čitluka i svim braniteljima Hrvatskoj više obrane. Živjeli. Na poseban način pozdravljam pripadnike postrojbe PPM Gavran 2, zapovjednika Pepija Barbarića, sve vas uzvanike i drage goste. Pozdravljam vas osobno i pozdravljam vas u ime načelnika općine gospodina Marija Radišića koji vas pozdravlja i čestita vam 31. obljetnicu od utemeljenja. Svaka obljetnica je prilika da se sjetimo. Evo ja često citiram jednog starog britanskog pjesnika koji je znao kazati: ponekad ne znaš pravu vrijednost nekog trenutka dok ne postane sjećanje. Evo, meni se čini da kako vrijeme prolazi, da smo mi sve više svjesni značaja Domovinskog rata, značaja da imamo nacionalnu državu i generalno značaja svega onoga što imamo, pa čak i mi ovdje u Bosni i Hercegovini Hrvati koji smo slobodni da se borimo za svoja prava, za svoju konstitutivnost. Svaka obljetnica je i prilika da se sjetimo naših poginulih, da iskažemo duboki pijetet, da se zahvalimo njihovim obiteljima na žrtvi, patnji i tuzi. Postrojba Gavran 2. Ko je ta postrojba? Sama činjenica da je predsjednik Republike Hrvatske odlikovao redom hrvatskog trolista postrojbu PPM Gavran 2 je priznanje za sve nas Brotnjake i za sve nas iz Čitluka. To je priznanje za sve postrojbe iz Čitluka, počevši od postrojbi općinskog stožera, preko bojne Brotnje, 5. brigade Knez Branimir, kasnije 41. samostalne domobranske bojne, policijskih postrojbi, grdana, podstožerni postrojbi, dakle, svih nas Brotnjaka. A ko je zapravo bila postrojba Gavran 2, evo postavljam drugi put pitanje. To je bila profesionalna postrojba, uspješna, učinkovita i postrojba bez jedne jedine mrlje. Evo ja ću sad kao pripadnik druge gardijske brigade, koji sam puno u ratu bio s Gavranovima, ispričati ovdje dva događaja, dva moja sjećanja iz kojih vi čujte, vidite ko su bili Gavranovi. Prvi događaj je bio 15. lipnja, vrijeme završnih priprema za operaciju Ljeto 95. A operacija Ljeto 95 je imala za cilj zauzeti Bosansko Grahovo i Glamoč i završne pripreme zapravo za početak Oluje. I tog 15.6. oko 1 sat u vrijeme ručka neprijatelj je napao crtu obrane koju su držale domobranske postrojbe zbornog područja Mostar. To je bilo s desne strane Livanjskog polja na padinama Staretine, područje se zvalo Kremešnica. Šta je značio taj teren? Ispred su ostale dvije bojne 3. gardijske brigade HVO-a, a preko puta hrvatska vojska je već skoro na domak Bosanskog Grahova bila i izdominirala čitavu Dinaru. Bilo je neobično bitno i važno da se ta crta vrati taj dan. Zapovjed dobiva 2. gardijska brigada i postrojba za posebne namjene Gavran 2. I to samo na temelju usmenog poziva. Nije bilo pismene zapovjede, nije se moglo čekati. Crta se vraća, borbene grupe vodi, koliko se sjećam, Želja Martinac i junački, kao junak Domovinskog rata, tu gine spomenuti Marin Tomić Spličo. Tu su Gavranovi pokazali da su dostupni, da su učinkoviti i da su uspješni kao vojna postrojba. Drugi primjer je operacija Južni potez. Današnji dan, 9. i 10. listopada, na današnji dan je počela operacija Južni potez. Na onom prostoru Gavranovi će se sjetiti gore Bareva,
precizno Paščurne TT-868, 7. gardijska brigada HVO-a Pume i jedna bojna 3. gardijske brigade HVO-a su trebali probiti crtu, a onda kasnije sa dostignutih crta uključit se Gavranov i 2. gardijska brigada. Nažalost, nije se ostvarilo to što je bilo planirano, nije se mogla probiti crta i zapovjednik hrvatskih snaga general Gotovina u popodnevnim satima 9. izdaje zapovjed da se na pravac 3. bojne 3. gardijske brigade uvodi 2. brigada i postrojba Gavran 2. Crta se 10. probija, ovladava se čitavim prostorom do kanjona rijeke Ugar i stvaraju se uvjeti da glavne snage 2. brigade i 7. brigade Hrvatske vojske izbiju do sela Đukelića, to je najdalje mjesto 23 km do Banja Luke, i zauzima se hidrocentrala Bočac. I što je najvažnije tu, Gavranovi su ponovo bili dostupni i ako se sjećate, Gavranović će se sjetiti da je prilikom probijanja te crte pronađen nakon 24 sata što je bio ranjen jedan pripadnik Puma, zbrinut je, spašen i kasnije je preživio. Evo, to su bili Gavranovi. Još ću jednom kazati. Uspješna, učinkovita, profesionalna, postrojba bez jedne mrlje, izvrsno vođena. I ovo danas što vidimo ovu sliku večeras, ovo je slika zajedništva. 30 i više godina poslije jedna cijela postrojba zajedno. E, takav je odnos bio u ratu, takav odnos treba biti u miru, jer treba se brinuti o ljudima i u miru. Uz ono što sam rekao na početku, da svaka obljetnica je prilika da se sjetimo. Svaka obljetnica je prilika i da čuvamo istinu o Domovinskom ratu. Ovo danas, čitav program koji smo imali i ovo što se dešava večeras, je naš doprinos istini, čuvanju istine o Domovinskom ratu. I evo ja na kraju vama, Gavranovi. Iskreno vam hvala za vaš nemjerljivi doprinos za Domovinski rat i slobodu našega naroda. Ja vam od srca čestitam i želim sve najbolje. Živjeli. Mnoštvo akademskih titula, pravnih i akademskih imenovanja, članstava u istaknutim svjetskim tijelima, 25 godina bila je i osobna pravna savjetnica za međunarodno pravo njegove svetosti pape Ivana Pavla II. Žena, majka, duboko ukorijenjenih vrijednosti, koja je davne 1990. godine lobirala za priznanje Hrvatske u Vatikanu, u Švedskoj i u svijetu. Kneginja Dieter Frankopan je zajedno sa suprugom Luisom, koji je bio prvi izvanredni opunomoćenik Republike Hrvatske, a prije njezina priznanja, imenovan od strane doktora Franje Tuđmana, te prvi predstavnik Republike Hrvatske u Velikoj Britaniji do priznanja RH, zaslužna za prvo priznanje od strane Vatikana. Utemeljiteljica je Fonda za narodnu baštinu, za raspodjelu pomoći za obnovu bombardiranih crkava i pružanje druge dobrotvorne pomoći Hrvatskoj. Utemeljiteljica je Hrvatske diplomatske akademije. Jedna je od ključnih osoba u procesu oslobađanja u predmetu protiv generala Gotovine, pružajući svoje pravne usluge pred Međunarodnim sudom za ratne zločine u Hagu. Riječi nisu dovoljne, a vremena je premalo kako bismo kazali sve što je ova dama kroz život učinila, a poglavito za Hrvatsku. Večeras je ovdje s nama u srcu Brotnja i čast mi ju je pozdraviti, a ona će vam se obratiti. Kneginjo, izvolite. PPL 2
kasni, ok, morate pričate kasnije, jer ja ne, mora imate malo respekt sa žene, ok, tiho, silencio. Za mene ženo veliko časte što sam ovdje i imam poziv za ovo ceremonija. I jako sretna sam. Ja sam majka, ja sam prijatelj Hrvati, ja sam baka 17 unuke. Jako skupi otec. Ali lakše biti baka da je majka. Ali znam da imam petro djeci, donesi su urešen. I naš obitelj se branila sa rečevina. Znači da mi u srcu imamo Hrvatska i Bosna Hercegovina jako blizu. I nadam se da nećemo imati probleme, ali postali smo da vi sa nas branili ste. Nadam se da bi će ovo situacija sada koja je jako opasna u svijetu, da ako imamo vi vam kao branitelje, znam da ne moram biti, znam da mora biti sretni. I jako zahvalna sam da ja sam ovdje. Vi ste najbolje heroje u svijetu. Nemam riječ sa objasniti kao sretni smo da vi branili smo nas. Ali samo moramo promijeniti nešto, ne samo u Hrvatskom, tako da u Bosni. Želim samo reciti živili! Ovo koje je bilo tiho, živili! Dobrodošli na obljetnicu naše postrojbe, dobrodošli u naše brotnjo i dobrodošli među Hrvate Bosne i Hercegovine. Vjerujem da su večeras od radosti zaigrale kosti naših dragih, poginulih i umrlih branitelja, kao i svih onih koji su dali svoje živote po raznim križnim putovima, da bi mi danas ovdje u našem hrvatskom brotnju mogli bez šaptanja, radosno, ponosno i odvažno slaviti 31. obljetnicu jedne postrojbe pobjedničke vojske Domovinskog rata. I to je vrijednost ovakvih obljetnica koje treba cijeniti i njegovati, te preko njih prenositi istinu o Domovinskom ratu našoj djeci. Ako ne budemo mi prenosili istinu našoj djeci, budite uvjereni da će doći drugi i reći im neku drugu istinu, koja nije istina, nego laž. Evo, prošlo je 31 godina od kad smo u tom ratnom vihoru utemeljili postrojbu PPN Gavran 2. Okupili smo se tada pod znakom križa naše postrojbe, kojom dominiraju križ kao simbol trpljenja i pobjede. To je isti onaj križ kojem je rimski car Konstantin Veliki stavio na štitove svoje vojske, kad mu je gospodin rekao da će u tome znaku pobijediti. I kao što znamo, Konstantin je pobijedio u onome vremenu. A i mi smo u ovom znaku. Ovdje ima par pripadnika koji, kad smo razmišljali o toj noći odluke šta da stavimo taj znak, prva ideja bila stavimo križ. Stavimo križ, u tom ćemo znak pobijediti. I evo Bogu hvala, prošlo je toliko vremena, pokazalo se kao dobro i dobra ispravna odluka. Zatim tu u znaku
nalazi se i ptica gavran po kojoj smo i nazvali našu postrojbu. Kažu da gavran spada među najinteligentnije ptice na svijetu, koji pokazuju sposobnost pamćenja i predviđanja ponašanja drugih i može unaprijed isplanirati komplicirane situacije. I evo, ovaj pobjedonosni znak pod kojim smo se prije 31 godinu, kad smo krenuli u nepoznato i neizvjesnost, u tolike bitke koje smo prošli u Domovinskom ratu i koje smo s Božjom pomoću dobili u vremenu koje je za nas. Ujedinio nas je onda tada u ratnoj muci i ujedinio nas je danas u radosti i slavlju, što je potvrda da su ove karakteristike iz našega znaka bile utkane u naš duh i naše sposobnosti da na kraju budemo pobjednici. Još mi je živo sjećanje na onu prvu noć prije 31 godinu, kad sam zajedno sa svojim suborcima odlučio prihvatiti odluku naših nadređenih da osnujemo postrojbu za posebne namjene, koja je trebala i predviđena da u svakom trenutku može intervenirati u bilo kom dijelu bojišnice. Iako smo do tada stekli određena ratna iskustva u drugim postrojbama diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine, znali smo da bez Božije pomoći nećemo uspjeti. Zato smo u toj noći odluke svi sjeli na kamione i otišli smo u Međugorje da predamo ovu našu želju, ovu postrojbu i sve ono što je pred nama. Učinili smo ovaj čin nekako spontano i nesvjesno. Ni slutili nismo da ćemo uz Božju pomoć i naše sposobnosti izrasti u tako snažnu postrojbu koja će u povijesnom trenutku, kad je naš narod bio brutalno napadnut od strane agresora, koji gdje god je dolazio, silovao, ubijao i palio, biti sposobna da na najvišoj razini učinkovito izvrši sve ratne zapovjedi od Stoca do Banja Luke. Postrojba se razvijela u hodu. U tim početcima svega nam je nedostajalo. Hrane, odjeće, oružja koje smo većinom u hodu otimali od neprijatelja. Samo nam nikad nije nedostajalo odlučnosti, hrabrosti da se stavimo na raspolaganje našem narodu kad mu je bilo najpotrebnije. Početak, nastanak i našega djelovanja, djelovanja naše postrojbe, bio je u okviru brigade Knez Branimir, kojom je tada zapovjedao Stojan Musa. Postrojba je u ovim okvirima djelovala do kraja ljeta 1994. godine. Znači, bili smo tada na Stolačkom, Mostarskom, Uskopkanskom i kao što tadašnji ministar obrane Vladimir Šoljić reče spomenu Konjic. Ja ću samo jednu stvar reći, a on je zaboravio, ali ću se i našao na naš račun. Ovdje je jedan naš pripadnik Veselko Samić, kako je bila dobrovoljna operacija, a 33 dana treba ostati u totalnom okruženju, a još primir je nije završilo. A bili smo dole na ovoj bijači i prijavilo se puno ljudi, ali kad su vidjeli kakva je situacija, sve odustalo. Došla naša grupa ova gore, došao je tada Vladimir Šoljić, koji je bio Dumančić, kaže ovaj njemu naš, moj Vesa, kaže, evo nas kada smo deku pošli lila. Di je vojska? Ali Bogu hvala, bili smo 33 dana i tako da smo i tu zapovijed i zadaću gospodine ministre izvršili. Znači da je na dugoj bojišnici uvijek nedostajalo postrojbi za brze intervencije, glavni stožer HVO nas je sve češće angažirao izravnim zapovjedima izvan okvira brigade Knez Branimir. Pred kraj 1994. godine glavni stožer HVO-a našu postrojbu izravnom zapovjedi izuzima iz brigade Knez Branimir i stavlja je pod zapovjedništvo zbornog područja Mostar, koja tu djeluje do potpisivanja Splitskog sporazuma. Nakon potpisivanja Splitskog sporazuma, kad počinju velike povijesne oslobodilačke operacije, našu postrojbu na temelju izravne zapovjedi tadašnjeg ministra obrane Republike Hrvatske Gojka Šuška stavljaju u zonu odgovornosti ZP Split generala Ante Gotovine.
Zatim nas pridodaju operativnoj grupi Livno, koji je tada zapovjedao brigadir Rahim Ademi, i u toj zapovjedi također pridodaje nas drugoj gardijskoj brigadi s kojom smo i dočekali kraj Domovinskog rata. Postrojba PPN Gavran 2 tijekom rata djelovala je na Stolačkom, Mostarskom, Konjiškom, Uskopljanskom, Kupreškom, Livanskom, Glamočkom, Jajačkom i na kraju Banjalučkom bojišnicu. Sudjelovala je u najvišoj razini u gotovo svim ključnim i povijesnim borbenim operacijama Domovinskog rata. To je Buna 93, Konjic, Cvigi 94, Cincar, Zima 94, Skok 1, Skok 2, Ljeto 95, Maestra i Južni potez. Pored ovih povijesnih oslobodačkih operacija hrvatskih snaga, PPN Gavran 2 sudjelovao je u bezbroj manjih i većih operacija u smislu vraćanja izuzetnih položaja i ili jednostavno odbijajući neprijateljske napade. Svaka od ovih borbenih operacija posebna i kompleksna priča sama za sebe, i kad bih je opisivao u kratkim crtama trebalo bi jako puno vremena kojega sada nemamo. Kroz sve ove ratne i poratne bure i oluje uspjeli smo sačuvati identitet naše postrojbe, duh i solidarnost za bezbrojne potrebe naših pripadnika u proteklu 31 godinu. PPN Gavran 2 osnovana je i ustrojena u ratnom vihoru praktički sa ledine. I u hodu bez posjedovanja ratnog znanja i vojnih vještina od strane njegovog zapovjedništva. S Božijom pomoću, našom hrabrošću, umijećem, domišljatošću i upornošću, postrojba je od početne razine oslabljene satnije, kako Stole neki dan reče, na danu branitelja, izrasta do razine vojne koja imala sve prateće službe i na toj razini i dobijali smo zadaće. S Božijom pomoću. Postrojba je neprekidno djelovala 3 godine i 4 mjeseca. Kraj rata postrojba PPN Gavran 2 imala je 375 bojovnika koji su po odluci tadašnjeg ministra obrane Vladimira Šoljića preustrojena u 2. gardijsku brigadu. Kroz postrojbu je ukupno prošlo 495 bojovnika, od kojih je poginulih i umrlih bilo 34, 38 teže i lakše ranjenih. Ovo je ratna priča o postrojbi za posebe Navire Gavran 2, ispričana u kratkim crtama na temelju povijesnih činjenica. Dali smo svoj doprinos u obrani našega naroda kad mu je bilo najteže. Jesmo li mogli više i bolje? Ja to ne znam. Ali ono što sigurno znam, da smo mogli nakon prve promrzle noći, prve kritike, prve opasnosti, prvo uklanjavanja, prve pogibelje, razići se, a onda bi ovaj golemi ratni put postrojbe za posebne namjene Gavran 2 ostao samo na razini pokušaja nekih golobradih mladića. Zahvalni smo Bogu i našoj Međugorskoj Gospi što nas je cijelo vrijeme hrabrila i čuvala na našem ratnom putu. Hvala i našim ratnim suborcima koji su zajedno s nama branili svoj narod kroz pripadnost drugim postrojbama, posebno onima koji su bili s nama u ovim ratnim operacijama štiteći jedni drugima bokove. Tu prvenstveno pozdravljam pripadnike brigade Knez Branimir, u kojoj je postrojba PPN Gavran 2 i nastala, iz koje je izrasla, PPN Grdani, Ludvig Pavlović, specijalna policija, vojna policija, 22. diverzantski odred, 4. gardijska brigada, evo ovdje je gospodin Ušljibrka, i kada mi je neku večer ministar rekao da ko će ga mijenjati, rekao je Ušljibrka, ja vidim samo poznam jednog Ušljibrka. A ovaj gospodin koji je sada ovdje, bio je 92. godine malo dalje, ali nije bilo ovako ugodno, to jest bio je na dobrom selu sa svojom ekipom. Pa pozdravimo još jednom pozdravu. Pozdravljam posebno i 1. gardijsku, 2. gardijsku brigadu, 3. gardijsku brigadu, diverzantski odred Čituk i mnoge druge postrojbe HV-a i HV-a s kojima smo dijelili na bojišnici dobro i zlo. Hvala svima vama što ste došli, uzveličali ovu obljetnicu. Bog vas blagoslovio, živjeli.